gospodine predsjedavajući, kolegice i kolege, gospođa državna odvjetnice, državni tajnice, hrvatska javnosti. Evo otužno je ovako gledati polupraznu, zapravo neuobičajeno praznu dvoranu kada raspravljamo o izvješću kojeg smo mi iz oporbe zapravo iznudili da dođe na ovu raspravu. I nismo to zabadava napravili, imali smo pred sobom jasne motive, jasne želje da našoj glavnoj državnoj odvjetnici postavljamo pitanja o tome zašto ne funkcionira naš sustav državne represije, posebno sustav progona, otkrivanja i procesuiranja najtežih oblika kriminalnih djela, bar to je bio moj motiv. Naime, izvješće imamo već dugo saborski zastupnici na svojim stolovima i pročitali smo, dobrodošla naša glavna državna odvjetnice, pročitali smo to sa dužnom pažnjom kao i uvijek, to je treće po redu, meni barem, i ono je doista sve bolje, dapače zahvaljujem se vašim stručnim službama jer ste ovaj puta na moju inicijativu stavili dopunu rada Državnog odvjetničkog vijeća, izvješće Državnog odvjetničkog vijeća po ugledu na ono što smo imali DSV. Znači, mi smo u potpunosti upoznati sa svim trendovima i svim zapravo vašim instrumentarijem, primjenom najsloženijih oblika i otkrivanja i procesuiranja tih kaznenih djela, tu mislim prije svega na one koji najdublje zadiru u sama ustavna prava i slobode naših građana, osumnjičeni posebne izvidne mjere. Međutim, opet bi mogao reći po treći puta ono što sam rekao prethodno. Naime, vi se suočavate sa velikim problemom nefunkcionalnosti, nedovoljne učinkovitosti, pa mogao bi se složiti sa nekim kolegicama i kolegama koji kažu da niste praktično krivi vi nego ovaj državni Sabor i ova Vlada koja vam sputava, veže ruke i da prije svake kritike, prije svakog kamena i blata koji ćemo na vas baciti, a moramo nešto i baciti, moramo sebi priznati, hrvatskoj javnosti reći da je upravo ovo zakonodavno tijelo sastavljeno od ovakve većine saborske i ovakve oporbe, a posebno ova Vlada, izvršna vlast, vama na jedan indirektan način ili direktan onemogućila da u potpunosti odrađujete najsloženije zadaće koje vam stavljaju na teret odnosno u vašu nadležnost i Ustav i svi zakoni. A to se očituje u činjenici prvo da vas nema dovoljno, drugo da niste dovoljno dobro još uvijek opremljeni, tu je naravno potres još učinio dodatno svoje, da sad ne govorimo o drugim problemima koji su vas zatekli. Treće, velik broj ljudi, rekli ste i sami, iznimno mi je drago što ste tako započela ovaj uvod prije sat i po, dva, kada ste vrlo oštro i kritično, ali argumentirano rekli, ljudi pa što vi želite od nas? Od nas želite da budemo iznimno učinkoviti, a nemamo s kim raditi, nemamo sredstava, nema nas dovoljno, mladi ljudi, pripravnici nakon školovanja trebaju u svojim 30. godinama kad svu moguću edukaciju prođu se prihvatiti prvog posla i najvažnije, tko će to platiti? Šta ste nam dali? Kakve uvjete rada? I mi kao Hrvatski sabor, pozicija, opozicija, posebno hrvatska Vlada, moramo prvo reći da smo vam mi zapravo zavezali ruke i noge. To je prva postavka. To je kao da se spremamo u rat ili da smo u ratu i da hrvatski narod od nas očekuje da se branimo, da napadamo, da oslobađamo, ali ne da ništa novaca da se naoružamo, da osposobimo svoje pješaštvo, da vidimo kakav je to neprijatelj ispred nas, gdje i kako. Prvo to treba osigurati,
a onda ćemo mi ratni zapovjednici snositi odgovornost ako nismo dobro zapovijedali i ako nismo postigli rezultat. Ali mi moramo imati temeljne uvjete, a vi nemate temeljne uvjete. A zašto nemate? Po mom mišljenju iz političkih razloga. Nema ni jedan drugi razlog nego vas se na jedan takav perfidan način zapravo drži po strani da možete uhvatiti, neću sad reći sitne ribe, ali da jednostavno da vas nema dovoljno, da se ne može nikome od vladajućih ili oporbe ili ne znam koga prigovoriti na europskim razinama, Interpol razinama, na vašim stručnim razinama da nemate pravne alate, jer imate najbolje pravne alate. Da nemate, ne znam, strukturu, da nemate sistematizaciju, ali što nemate? Pa vi nemate samu bit, nemate život u tom mehanizmu i vama se gomilaju, pa ovo je činjenica, vama se gomilaju predmeti iz zlouporaba droga, korupcije, ratnih zločina, svih drugih elemenata gdje je tamna zona kriminala, gdje ovisi o vašoj aktivnosti koliko će te zone biti, gospodarski kriminal, financijski. Tu ste vi zapravo nemoćni zato jer vas nema dovoljno. Prema tome, ono što treba učiniti, bilo kakva reforma, bilo kakva kod nas zaključak sad po ovoj raspravi jeste da vas treba po mom mišljenju, a to sam i prije nekoliko mjeseci kad smo o proračunu raspravljali, treba vas pojačati u startu. Znači ovog trenutka vas treba pojačati u USKOK-u najmanje za 50% vaših dužnosnika pravosudnih. Sve ostalo onda slijedom toga i više i treba vam dati daleko veće materijalno-financijske uvjete za rad. Kakav je problem vama dati 20-30 000 kuna plaću najvećim stručnjacima da budete konkurentni, da nam ne odlaze ti ljudi sa tako silnom edukacijom u privatnik. Evo danas smo imali priliku čuti, gospođa Dalija Orešković je imala ponudu 10.000 eura. Pa to su veliki novci. Kako ćemo mi zadržati te naše ljude sa tim stručnim znanjem koji ulažu u sebe 20 godina rada, ljudi moji? Pa moramo im dati, ako ne 10.000, ali dajmo im barem 2-3 tisuće. Pa nema njih stotine. Pa neka budu najbolji. Pa stavite na drugu stranu vage da jedan polupismeni financijski ne znam kakav uhljeb u INA-i ukrade 1 milijardu kuna. Pa zar je to jeftinije nego dati vama 500 milijuna pa da budete top? Pa da eventualno angažirate bilo koga iz Europe, iz Izraela, iz Amerike, da vam još bude savjetodavno i da nađemo takve nemoralne, kriminalne zlotvore koji nam jedu državni proračun. To je prvo. To bi ja, da sam u poziciji vlasti, to bi prvo napravio. Oprostite što galam. E sad, drugo što bi napravio jeste bez ikakvih problema i kakvih sad vas ima, koliko vas ima, 600. Od vas 600 kažete imate 3 milijuna poruka i tako dalje, ok, znam da je problem. Nije to lako isprocesuirati, ali od vas 600 ja bi, gospođo poštovana glavna državna tužiteljice, u USKOK pojačala, to imate pravo vidjeti i državne odvjetnike na županijskoj i općinskoj razini koji imaju te preferencije, napravila poseban tim uz ovaj predmet koji vam se sad pojavljuje i ti 10 ljudi zapravo neka prioritetno napravi trijažu i neka pokucaju na vrata ovdje Vlade Republike Hrvatske ili neka im pošalju poziv na informativni razgovor. Pa nije to kraj svijeta ako premijer Andrej Plenković dođe na informativni razgovor. Pa nije kraj svijeta ako to Marko Milić dođe, ako Frka Petešić, ako ne znam ministri. Pa nije, to se oduvijek radilo. Pa neka kažu i onda će oni dati nekakvu svoju informaciju, vi ćete procijeniti da li to treba ići u istražni postupak, dalje procesuirati ozbiljnije i s druge strane dat ćete do znanja hrvatskoj javnosti da ste vi gospodar situacije, dominus litis, da nema jačeg, da nema snažnijeg, da nema osobe i institucije
nego ste vi ti koji brinete o stanju kriminala, korupcije, političke korupcije i to trebate napraviti. Pa nema nedodirljivih, ne smije biti. To sam rekao neki dan, ako Joe Biden, predsjednik najmoćnije, jedne od najmoćnijih države svijeta, bez problema trpi da mu FBI dođe u privatni posjet i traži dokumentaciju, pa što mi ne bi pozvali onoga koga treba da kaže. Vratit ću se, hvala vam. U ime Kluba zastupnika HDZ-a